Dobro, to nije ništa novo. Znači, rekli smo već da ćemo Zrinjevac i Tomislavac još vratiti prije pola godine. Što se tiče lokacije, rekao sam da je prošli advent bio tranzicijski advent, bila je korona, pandemija, zapravo neki opet mini lockdown i u tim uvjetima nismo mogli imati puno lokacija u gradu. Međutim, da, sad se vraćaju sve te lokacije. Natječaj su uglavnom završeni za sve takozvane prigodne prodaje, ove aukcije, prigodne prodaje, ugostiteljske prodaje u centru grada. Što se tiče manifestacija, još, evo sada će ovih dana završiti natječaj ponovljeni, jer na nekim lokacijama nismo imali ni jednu valjanu ponudu, nego smo morali ponoviti taj natječaj. Što se tiče novca, sigurno će grad uprihoditi bar 4-5 puta više nego što je uprihodio ikad, kad je advent bio u onoj drugoj organizaciji. Da ne govorim da prvi puta su javni natječaji, aukcije, znači sve transparentno i za sve vrijede jednako uvjeti, bez obzira radili se o površinama kojima upravlja grad Zagreb ili park ustanova Maksimir. Jer Zrinjevac i Tomislavac su zapravo površine od park ustanova Maksimir. Tu je prvi puta isto tako bio natječaj ove godine.